i explicare desde la teoría. Objasnit ću vam to na teorijski način na početku. Dakle, što je ideja od koje mi krećemo? Naša metodologija u državnoj reprezentaciji, a kroz video ćemo vidjeti, nekoliko će biti videa, vidjet ćete zapravo način na koji mi igramo. Prvo, moramo razlikovati moramo razmišljati o tome gdje treniramo i što treniramo i kako treniramo. Dakle, očito, razlika između toga što treniramo i kako treniramo. Što treniramo, konačno, naš igra je zapravo jednostavno implicitna, taj tehnički način, odnosno aspekt psihološki i fizički aspekt, svi su oni implicitni. I zato znamo zapravo da treniramo da bi naša igra bila bolja, naravno, ili da naši igrači budu bolji. Dakle, naš je posao zapravo fokusiran na ideju da se poboljšamo. Ključ je kako treniramo. Dakle, metodologija, što činimo da bismo postigli taj cilj. Evo, ovdje vidimo tu veliku razliku. Kako radimo u jednom klubu, odnosno kako radimo, dakle kako treniramo u reprezentaciji. Dakle, ja zapravo moram jako dobro znati sve, moram znati gdje se nalazim, što moram postići i kako ću to postići. Prvo pitanje, dakle, ako imam jako malo treninga, moram imati ekipu koja je prilagođena na takvu ideju kako ćemo igrati. Ne mogu mijenjati neprekidno igrače. Zašto? Zato što ako oni ne savladaju taj način igre, ja moram početi zapravo iz početka s njima, što znači da mi to zapravo odužava cijelu pripremu i osim toga oni neće savladati takav model igre. Dakle, stoga je najprije, odnosno najvažnije, pokušati pronaći model koji će biti najbolji i na koji će se svi igrači prilagoditi. Nakon toga zapravo treba održavati takvu igru i takav model, dakle najduže što možemo. I da se mijenja vrlo malo zapravo igrača, ako ih mnogo mijenjamo, onda je to sve njima novo i to nam donosi probleme. Stoga analiza moje situacije, dakle gdje treniram, je jedan od ključnih elemenata. Stoga, što se događa, da vidimo? Dakle, reprezentacija, državna dakle, reprezentacija, moramo mnogo trenirati, a u malo vremena. Kako ja to radim? Najprije organiziram svoje ljudske resurse, dakle kako organiziram uopće trening, moja odgovornost kao trenera, što čini drugi trener, što čini osoba koja vas priprema fizički. Dakle, svi ljudi koji su uključeni u grupu trebaju imati svoje zadatke i moramo optimizirati vrijeme koje imamo na raspolaganju. Ne mogu produžiti, dakle, ako imam samo jedan trening, onda mogu u tom treningu napraviti to sve što moram napraviti. U 2 sata moram napraviti ono što je zamišljeno, ne mogu to produžiti na sutradan, nemam više sutradan. Dakle, to je komplicirano, ali onda moram nakon toga dakle, nastaviti tako da zapravo se produži, nastavi se takva model igre, s jednog dana na drugi. Dakle, naš je model igre zapravo vrlo sličan, ima nekoliko samo varijanti koje smo unijeli da bi se igra poboljšala, međutim zapravo već su igrači prilagođeni na ovakav model igre. Dakle, u reprezentaciji ne igramo, nismo osmislili nekakav novi model. Međutim, naravno, ima igrača s kojima znamo da treba raditi, ali onda zapravo uvodimo svega jednog ili dva možda nova igrača, a ne mnogo njih, jer onda imamo mnogo problema. Isto tako smo zapravo izmjenjivali, odnosno obnavljamo našu ekipu progresivno, polako, postepeno, a ne odjednom. Tako da oni mogu biti dakle dobri ovoga, da se oni mogu dobro prilagoditi. Način na koji će trening biti osmišljen.
To mora biti jako jasno, vrlo konkretno napravljeno. Dakle, ne možemo raditi u situacijama kada se zadržava lopta, recimo koncepti određeni taktički, jer jednostavno nemam vremena za to. Moramo raditi nekakve, ne znam, korekcije, dodavanja ili slične tehničke momente igre. Dakle, mi zapravo moramo jako dobro odrediti specifične taktičke elemente kojima se moramo baviti. Metodologija je takva da se primjenjuje direktna taktika. Dakle, ako ja radim recimo na to da, na tome da igrači se oslobode pritiska, oni koji imaju igru, dakle mogu recimo jedan dan uvesti trening koji će se baviti takvom, tom temom i raditi zapravo samo tu jednu, ali jedan puta samo tu situaciju. Ne mogu sad tri puta se baviti tom situacijom. Ja kažem da čuda ne postoje, naime. I znate li zašto? Jer je nemoguće ostvariti bilo koji aspekt igre ako ne treniramo. Dakle, nekad mi treneri razmišljamo, razgovaramo zapravo s našim igračima, želimo im objasniti nešto novo, ali u principu nemamo za to vremena i mi želimo da oni to naprave. Nemoguće, dakle, čuda ne postoje. Možemo trenirati u ono vrijeme koje imamo na raspolaganju. Ako nismo trenirali određeni aspekt, jednostavno ne možemo ništa očekivati. Stoga, ako ne možemo, dakle, trenirati, dakle, ja ne mogu uvesti u igru tri različita načina za oslobađanje pritiska, odnosno igrača koji nas pritišće, jer jednostavno za to nemamo vremena. Možemo napraviti samo jedan takav taktički moment. Stoga mnogo puta pitate što je bolje, igrati 4-0 ili 3-1? Što je bolje? Koji sistem je bolji? Bilo koji koji funkcionira. Najbolji je onaj koji ja sam trenirao, dakle onaj koji sam usvojio, taj je najbolji. Dakle, kao igrač, jel? Onaj na koji sam navikao. Slažemo li se? Dakle, stvar je u tome da moramo trenirati. Kako mogu se poboljšati? Gdje je magija? Gdje? U poslu, tako je, da. U treningu. Tajna je u treningu. A nakon treninga? Što mislite? Gdje se onda nalazi magija nakon treninga? Gdje se nalazi tajna? U tome da se ponovo trenira. A nakon toga, ponovo, u sljedećem treningu. Dakle, trening, trening, trening i trening, trening i trening. To je ono što zapravo ja treniram. Čime, odnosno kakav je moj alat? Čime vježbam, odnosno treniram? Što je najmanja jedinica za trening? Zadatak. Treniram kroz zadatke. Kako poboljšavam igrače? Kroz zadatke. Dakle, ako taj zadatak se ne može povezati s ciljem koje želim postići, onda to nije dobar zadatak. Zašto bih kopirao nečije zadatke ako oni ne služe onome što ja želim postići? Dakle, to je ono što ja sam moram pronaći da bih postigao svoj cilj. Međutim, ja kao trener, dakle, sam ključ. Ja moram osmisliti zadatke da bi se postigao taj cilj. I ako želim još povećati poteškoću, onda moram, odnosno težinu igre, onda moram to osmisliti. Zato je posao trenera izuzetno važan u cijeloj igri, tako zapravo moram odlučiti na koji će način moji igrači savladati igru ili igrati bolje. Naravno, morate donijeti odluke.
Ali kako? Kako donosite odluke? Dakle, morate vidjeti, jel? Dakle, ako ne znam što se događa, ne mogu donijeti odluku. I odluke donosim nakon što pročitam igru, nakon što vidim što se događa. Dakle, to su igre percepcije, odnosno igre u kojima morate vidjeti što se događa. Sve to se isto tako trenira. Da bi se mogla donijeti najbolja odluka, ja moram imati najbolje informacije. Sve informacije, a njih dobivam tako što gledam što se događa. Dakle, kad govorimo o igri, očito je ovdje igra koja se oslanja na vid. A tko je taj tko gleda? To je zapravo trener. Jel? I tijekom igre, i tijekom turnira, i na ovome terenu, je li trener taj koji gleda? Ne, prvo igrač. Evo je ono što mi činimo u našoj reprezentaciji, naše planiranje taktika, što je ovdje važno, koji su to aspekti igre. Neki mogu biti važniji, neki možda malo manje. Međutim, ovdje, evo tu ću na brzinu samo proći kroz ovo, dakle obrana. Pritisak. Kako ćemo činiti pritisak izmjenama? Defensa posicional en media cancha, ambas cosas. Nakon toga obrana, dakle, na sredini terena, to je isto jedan drugi model igre, odnosno obrane, obrana sa zaustavljenom loptom i isto tako obrana, dakle, 4-5. I en ataque. A u napadu, što je važno, na četiri situacije su nam važne, dakle govorimo o 5-4, nakon toga isto tako sa ofenzivom sa zaustavljenom loptom, napad pozicionirani, dakle to je zapravo kontranapad i isto tako pritisak na igrače suparničke ekipe. Što vidite, ne radimo na tranzicijama. Zašto mislite da to radimo? To činimo u igri, ali zašto ne radimo s tim? Da se radi o klubu, onda bismo to trenirali isto. Međutim, ovdje govorimo o reprezentaciji, dakle jednostavno nemamo vremena za to. Ako treniramo tranzicije, odnosno da treniramo tranzicije, ne bismo imali vremena ni za što od ovog navedenog. Evo sad što se događa, dakle, ja se moram isto tako prilagoditi na suprotničku ekipu, znači moram moje zadatke, moj trening prilagoditi stvarnosti, dakle, samom natjecanju, onome što ja trebam. Zato radim na ovim aspektima i ne radim na tranzicijama. To hoću reći, to ne znači da nisu važne, međutim igrači već moraju to ovladati i mogu u nekom trenutku eventualno ih korigirati, ali ne mogu zapravo posvetiti tome vrijeme, osim ako imam dugu koncentraciju, odnosno ako imam tjedan ili dva. Evo tu, dakle, treniramo istu stvar, 3-3 i na 28-20, evo prva linija, ovisi o tome kako su pokriveni igrači, i naravno da se jedan okreće, dakle, tako da znamo, uvijek znamo kako ćemo riješiti problem, jer znamo da nas protivnička ekipa uvijek može iznenaditi. Moramo znati, dakle, što oni čine. Evo ovdje, dakle, ispravljamo. To je važan aspekt, dakle, da znamo, da nam je jasno i u istom trenutku ispraviti pogrešku. Uvijek, naravno, čitamo mogućnost pokrivanja igrača, dakle, to je nešto što je zajednički zadatak, međutim, isto tako to radi svaka osoba posebno, ali uvijek moramo to zapravo uzimati u obzir kao ekipa.